Budite oprezni od 8 do 14 srpnja, dogodit će vam se nešto izvanredno, dobit ćete iznos novca koji niste očekivali, mislim ogromnu količinu novca. Ovdje sam da vam kažem kako i zašto će se to dogoditi, samo me pažljivo slušajte. Karma je prava stvar. 10 srpnja, a to je srijeda, nešto će se promijeniti za vas i vašu obitelj, bit će to veliki trenutak. Sve čemu ste se nadali počet će se odmah ostvarivati, ako ste nešto tražili, to će se i dogoditi, ali morate učiniti nekoliko stvari. Zadržite ovu poruku, napišite blagoslove u komentaru i podijelite je, možete ga podijeliti samo za sebe ako želite, to će vam pomoći da se povežete sa srećom. Ako ne dijelite, mogli biste propustiti dobre blagoslove i češće se osjećati tužno. U nadolazećim danima nakon ovog datuma javit će vam se netko koga ste poznavali prije i ponuditi vam zaista dobru